Nakon višemjesečnih nastojanja u borbi za svoje vlasništvo, Županijski sud u Rijeci dao je za pravo općini Omišalj, koja se spori s bivšim zakupcem kampa Pušća Zrinoslavom Huljićem. Sud je prije nekoliko dana odbio Huljićevu žalbu na ovrhu. Naime, Huljić je, kao nećak tadašnjeg općinskog načelnika Tome Sparožića, još 2009. godine sklopio ugovor s općinom Omišalj o zakupu kampa. Ali kada je u srpnju prošle godine istekao ugovor o zakupu, nekretninu nije predao u općinsko vlasništvo, zbog čega je općina pokrenula ovršni postupak. Zbog nesuradnje bivšeg zakupca propadaju sve mogućnosti mirnog rješenja i, nažalost, bivši zakupac se odlučio krenuti u široku akciju pritisaka na putem svih mogućih adresa koje su se mogle valjda općini obratiti, a među njima izdvajam zapravo institucije Republike Hrvatske i Slovenije. Prema riječima načelnice Ahmetović, Huljić je u ovu priču između ostalih uključio Hrvatsku gospodarsku komoru Rijeka, Županijsku obrtničku komoru, Ministarstvo turizma, Slovensko veleposlanstvo, političke stranke te korisnike kampa. Svi ovi navedeni nisu se libili izravno i to pisanim putem, telefonom ili upućivanjem usmenih poruka preko osoba u mojem poslovnom i političkom okruženju poručiti mi i predložiti mi da zlouporabim svoj položaj i ovlasti kao načelnice i prekršim zakonske propise te zaustavim ovrhu, odnosno omogućim tom bivšem zakupcu produljenje, odnosno gospodarsko korištenje sezone na još ovu turističku sezonu koju smo sada otpratili. Županijski sud u Rijeci još je u lipnju ove godine odbio Huljićeve žalbe na ovrhu iz rujna 2014. a zatim iz siječnja 2015. podnesene Općinskom sudu u Krku, pa se načelnica pita zbog čega je Krčki sud čekao 2 mjeseca za slanje pravomoćnog rješenja i nije odmah postupio po odluci Županijskog suda. Može se reagirati vrlo brzo, dakle u roku 48 sati, kada to ide u prilog jednom pojedincu, odnosno Zrinoslavu Huljiću, a čeka se 2 mjeseca kada to ide u prilog općini Omišalj. Očito se tu radilo o pogodovanju institucija Republike Hrvatske, to je DORH-a, a vjerojatno i Krčkog općinskog suda Zrinoslavu Huljiću, zbog čega je ovrha prethodno odgođena s početka na kraj turističke sezone, kako bi se Huljiću omogućilo ostvarivanje milijunske dobiti, smatra Ahmetović. Je li posao DORH-a da brine o turističkoj sezoni, o broju noćenja, ili je posao DORH-a da štiti interese Republike Hrvatske i da štiti pravne postupke i provedbu zakona? Općini Omišalj danas se, tražeći pomoći, javljaju korisnici kampa Pušća, uglavnom slovenski državljani, jer ih bivši zakupac tjera iz kampa, isključivši im struju i vodu, sugerira da poruše sve ono što su u kampu uz njegov blagoslov godinama protupravno gradili. Nekadašnjeg zakupnika sada, prema najavama načelnice Omišlja, čeka nova pravna borba. Ovaj put radi naknade štete općini Omišalj.